Vidno raspoložen 57-godišnji Dragan Grubišić jutros je doveden na saslušanje u državno odvjetništvo, a potom i pred suca istrage. Protiv Grubišića kriminalističko istraživanje policija je provodila u kolovozu zbog lihvarskih ugovora i iznude na štetu dvojice muškaraca, te ponovno početkom listopada na štetu još jedne muške osobe. Jednog je oštetio za iznos od 5 milijuna kuna, drugog za iznos od 307 tisuća kuna i dakle trećeg za iznos od 147 tisuća kuna na način da im je posuđivao novac, nakon čega im je obračunavao kamatu koja je bila u očitom nesrazmjeru sa iznosom kojeg su od njega posudili. U međuvremenu Grubišić je napustio teritorij Republike Hrvatske te je bio nedostupan policiji, no uhićen je jučer i to na području Dubrovnika. Policija je svoj posao odradila od početka do kraja, kriminalističko istraživanje je odrađeno i osoba je uz kaznenu prijavu dovedena na sud. Dalje je na sudu da protiv njega poduzme odgovarajuće mjere, a odluke suda evo nismo u mogućnosti komentirati. A odluka suda je takva da je Grubišić pušten na slobodu. Sudac istrage je donio odluku da ne prihvati prijedlog općinskog državnog odvjetništva u Dubrovniku koji su predlagali određivanje istražnog zatvora i zakon s klasnom opasnosti od ponavljanja kaznenog djela. Državni sudac istrage je smatrao taj prijedlog neosnovanim, odbio ga je i donio rješenje da se isti puti na slobodu. Protiv odluke suda državno odvjetništvo u Dubrovniku može podnijeti žalbu u roku od 24 sata.